nalazimo se u mjesecu prosincu i vrlo brzo će nam doći i dugo očekivani božićni blagdani bez obzira na ovu tešku situaciju vezanu uz koronu. Drago mi je da je prijedlog aktivnog nezavisnog umirovljenika došao do i gradonačelnika i upravnog odjela za socijalno zdravstvo umirovljenike, da je prihvaćeno da i ove godine umirovljenicima i socijalno ugroženim osobama u gradu Osijeku dodijelimo božićnice kako bi što ljepše u ovoj situaciji dočekali božićne blagdane. Upravni odjel je zatražio od Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje i središnje službe podatke o umirovljenicima koji imaju mirovine do 2200 kuna. Takvih umirovljenika koji će dobiti božićnicu ove godine ima 5668 koji su razvrstani u 5 kategorija po financijskom cenzusu visini mirovine koju dobivaju i iznos božićnice ovisno u koju kategoriju spada umirovljenik se kreće od 400 kuna za najnižu kategoriju do 100 kuna za najvišu kategoriju, a to su umirovljenici koji imaju mirovinu preko 2000 do 2200 kuna. Treba naglasiti da su sredstva uz suglasnost i odobrenje gradonačelnika na gradskom vijeću za ovu godinu prihvaćena, nalaze se u proračunu. Za ovu godinu je bilo planirano 3 milijuna i 800 tisuća kuna i za uskrsnicu i za božićnicu, tako da bez ikakvih problema ima dovoljno sredstava da se može isplatiti božićnica kao što je predviđeno po ovim kategorijama i ovim iznosima. Osim umirovljenika, božićnicu u iznosu od 300 kuna će dobiti i socijalno ugrožene osobe, odnosno obitelji koji se nalaze u evidenciji upravnog odjela. Oni će dobiti također 300 kuna kao poklon karticu Zagrebačke banke, isto tako i beskućnici koji su smješteni u centru za beskućnike, uz Caritas također će dobiti isplatu božićnice preko kartice Zagrebačke banke. Isplata će ići putem poštanskih usluga Hrvatske pošte, a isplata kreće od srijede 9.12.2020. godine. Pravo na božićnicu osim umirovljenika koji primaju hrvatsku mirovinu imaju umirovljenici koji pored hrvatske mirovine primaju inozemnu mirovinu ili samo inozemnu mirovinu. Takvi umirovljenici za isplatu božićnice moraju podnijeti upravnom odjelu za socijalnu zaštitu umirovljenike i zdravstvo prijavu za isplatu božićnice, te pozivamo sve umirovljenike koji su korisnici takvih mirovina da nam se jave. Mogu se javiti na kontakt telefone 229-102, 229-107 ili na mail adresu umirovljenici@osijek.hr. Iznimno se mogu javiti gradskim četvrtima i mjesnim odborima, ali zbog epidemiološke situacije molimo da svoj dolazak najave kolegama tajnicima u gradskim četvrtima i mjesnim odborima. Rok za prijavu je 23. prosinac 2020. godine.